Ivančević, već nekoliko godina početkom listopada mjeseca, točnije u prvoj nedjelji, obilježavate vaš povijesni blagdan, blagdan Gospe od Ružarija. Evo već petu godinu za redom, 2.10. u Budimirima obilježava se blagdan Gospe od Ružarija. Počinjemo sa svetom procesijom u 10.30 i svečano misno slavlje koje predvodi naš župnik don Ivan Đaja. Što povijest kaže, otkad seže obilježavanja Gospe od Ružarija? Crkva je napravljena prije 227 godina. Marijansko svetište, tu se dolazili hodočasnici sa svih strana, od Hercegovine do Vrlike, i tu su bila velika ozdravljena Majke Marije. Recite, kako ste pripremili program? Vi na jedan način želite počastiti sve ljude koji žele doći vama, obilježiti blagdan Gospe od Ružarija, bit će kulturno-umjetnička društva, tu su i klape. Tako, bit će na svetoj procesiji, bit će mažoretkinje grada Trilja, koji je sad pozdravljan i pozdravlja našeg gradonačelnika što je odobrija to i našeg don Stipana Ljubasa, koji šalje nam svake godine zbor Svetog Mihovila iz Trilja. Koliko zapravo mještana još uvijek živi u naselju Budimiri? Pa oko 130, a već se grade i nove kuće, rade se bazeni i moga bi zaživiti seoski turizam. A i naše Marijansko svetište moglo bi ojačati. Što očekujete od blagdanske nedjelje? Pa očekujem radost, veselje, sreću. Najvažnije je kad se ljudi druže, kad se voli čovjek. Jer jedino je rješenje ljubi čovjeka, volje čovjeka, željet mu sreću. Jer ja kad volim čovjeka, ja sam sretan. Kad ja pomažem čovjeka, moja obitelj je zdrava, svi smo zdravi. Hoće li vam doći ljudi koji su podrijetlom iz Budimira, a žive van granica Ljebena? Pa ja pozivam i sve naše ljude koji žive vani u diljem svijeta i u našoj Hrvatskoj da taj dan dođu i obilježimo sa radosti, srećom i veseljem.